Ja sam jedan obični čovjek koji bi svakom narodu otvorio put da može dobiti komad kruha, vode, mlijeko za djecu, stare i bolesne. Mi ćemo otvoriti put za Sarajevo ili nas neće biti. Mi nećemo ići u Sarajevo da se nekom svetimo. To je jedna tragedija kod našeg svijeta. Mi ćemo ići da Sarajlije opet izađu na ulice. Kako stari rekli, ima u onom Sarajevu mjesto za svakog ko hoće da bude Sarajlija. Da ne nasjeda koje kakvim došlama i prihvati taj bratoubilački rat koji nama ne pristaju, posebno Sarajlijama koji su uvijek živjeli dobro sa svojim susjedima, pa bi ja zaželio da ti susjedski odnosi ostanu trajno dobri. Ja onima Srbima koji su ostali čestiti, koji su čak i pomagali svoje susjede u Sarajevu, zahvaljujem na tome, dok onima drugima kažem kako su sadili da će onako i ubrati.